Hrvatska vatrogasna zajednica ponosi se sa svojom 150-godišnjom tradicijom i u toj tradiciji je najvažnije bila uvijek rad sa vatrogascima normalno, ali posebno rad s mladima. Za provođenje slobodnog vremena i sadržaja u kampu imamo igralište za nogomet, za košarku, odbojku na pijesku i postavljenu stazu za vježbu za mladež. Uloga i značaj kampa nije samo da dođu djeca da se odmaraju, među ona ima i svoju edukativnu ulogu. Ja bih željela biti vatrogasac zato što je povezano sa mojim budućim zanimanjem. Cilj mi je pomagati drugim osobama kada su u nevolji. Htio bih biti vozač kamiona vatrogasnoga. Nakon 8 dana korištenja kampa bude tu i suza, ostvare se prijateljstva, dugogodišnja prijateljstva. Evo danas je to već nekoliko desetljeća.